Fordovi automobili B i C segmenta tradicionalno su dobro pripremljeni kod naših vozača, a pored etablirane Fieste i Focusa, svoje mjesto pod suncem našao je i SUV EcoSport. Popularnost mogu zahvaliti ne samo odličnim voznim osobinama i opremi, već i petogodišnjem jamstvu, redovnim akcijskim ponudama i povoljnim uvjetima financiranja. Ovom uspješnom trolistu početkom sljedeće godine pridružit će se i potpuno novi model u njihovoj ponudi, sportski SUV Puma. Već smo ga predstavili u automarketu, a uskoro ćemo donijeti i prve dojmove iz vožnje ovog atraktivnog automobila, od kojeg u Fordu s razlogom mnogo očekuju. Očekuju ga i vozači koji ga čak imaju priliku dobiti i besplatno, uz druge vrijedne nagrade. Kupiš jedan, voziš dva. Nagradna je igra u kojoj sudjeluju svi koji do konca godine kupe neki od modela Fiesta, Focus i EcoSport.